Pozdrav svima! Danas nas očekuje izvanredna, fantastična partija s FIDE Grand Suisse koja je čak imala 3 briljantna poteza. Stvarno je šokantno to i također šokantno da Gukeš sada jako ispao s ljestvice jer imao je onako 3 izgubljene partije za redom, iako je stvarno sjajne partije u početku imao. U ovoj partiji oba igrača su imali otprilike 97 točnost, Abimanyu Mishra iz SAD-a i Nodirbek Abdusatorov iz Uzbekistana. Krenimo. E4, slijedi C6, Karo Han i nakon D4, D5, mislim da je to uobičajeno i nakon skakač C3, što je dobar potez, često igraju to velemajstri, odabiru tu liniju, slijedi D4, skakač E4. I sada tu imamo dvije glavne varijante, jedna je lovac F5, na to bijeli igra skakač G3 i nakon lovac G6 često se igra skakač F3. To je jedna varijanta, dok imamo također i drugu varijantu koja se igrala u partiji, a to je skakač F6. To su znači dvije glavne varijante. I sada tu postoji skakač G3 dok je glavni potez skakač 1 na F6. I nakon F6 to je potez koji otvara kralja, ali otvara je lovca, što je bitno jer već za dva poteza crni ide u rohadu i slijedi zanimljiva partija. Bijeli igra C3. Radi taj zid pješaka, lovac D6, lovac D3, rohada i sada potez skakač E2, što izgleda čudno. Skakač F3 je nekako prirodnije polje, ali tu ima mnogo kombinacija, mnogo planova i u slučaju da bijeli igra skakač F3 slijedi top E8, napad na kralja i jedini dobar potez kojim bijeli može zadržati rohadu je potez lovac E3 i onda zapravo ova dva lovca, bijelopolni lovac je sasvim u redu dok crnopolni dosta je slab jer udara u ove pješake. Zato se igra skakač E2 da se odmah može ući rohadu. Prvo dama C2. Bijeli igra zašto ne samo da napada polje H7 dvijema figurama, već također ako se odluči recimo lovac E3 može i u veliku, ali i u malu rohadu, što je dosta korisno. Slijedi H5. I bijeli odlučuje malu rohadu, te pokušat će jednom sa dobrim lovcima i skakačem i također recimo F pješakom i topom lako ga dovede na F3 G3. Nije baš lako, ali to je neki plan bijeloga. H4 i sada H3. Taj crni pješak je zaustavljen, sada slijedi skakač D7, lovac D2, skakač F8, skakač naravno bitno je zapravo da brani dosta polja, to jest polja H7 i G6 i sada će se lovac razviti, pretpostavljamo u fijanketu, na polje B6 i onda lovac B7 te će imati sjajan pogled prema kralju. A u slučaju da se razvije na recimo E6 to će zablokirati topa i zato crni neće to igrati. Sada top A1 i sada lovac C7. Potez koji mi se sviđa jer jednostavno stavlja lovca iza, prijeti da dama odigra na D6, pa opet ima taj napad na H2, ali jednostavno potez koji malo pomiče lovca iz igre, što mi jednostavno lijepo mi izgleda taj potez. I sada slijedi F4 naravno i dama D6. Slijedi C4, B6, top F3, skakač E6 i lovac E3. Vidimo da je ipak lovac dosta loš u ovoj trenutku jer pod udarom je ovog topa, ali također brani oba pješaka, što nije nešto predobro jer lovci su najbolji kada imaju čistu dijagonalu. Slijedi lovac D7 i top D1. G6 vidimo tu sjajnu nekako nerješenu trenutnu poziciju, malo bolju za bijelog. Puno je tu taktike svakakve i sada C5 i nakon razmjene dama se miče od udara na E7. I sada opet još jedan potez F5 i gruba greška. Zašto objasnit ćemo, ali prvo da vidimo koji je najbolji potez. Najbolji potez je Gf5, iako daje poduplanog pješaka. Zašto? Pa nakon što lovac uzme, crni se i dalje dobro drži. Skakač u svakom trenutku skoro može doći u obranu. Nekako kralja se isto može nekako okretati, micati, ali sad da pogledamo grešku Nodirbeka. To je skakač G5, zašto? Pa na potez lovac G5, slijedi Fg5 i sada nakon što bijeli uzme, u slučaju da crni uzme, jako je loše pozicija za crnog jer nakon što se odigra šah i recimo kralj na G7, sada ima top F7 i jednostavno pozicija je jako loša za crnog.
jer skroz je taj njegovi pješaci su skroz probijeni, pa zato crni igra f6. U nadi da će, nakon što uzme ovog g6 pješaka, ili nakon što razmijeni figure, pa uzme tog g6 pješaka i dalje imati neku remi poziciju. Slijedi lovac e4, greška, i sada se vraćamo na otprilike istu poziciju po kompjuterovoj nekoj predviđanju, to jest ko više vodi prednosti. Zašto? Pa ovaj potez jednostavno nema smisla. Kralj će onako i ovako doći na g7, mislim da je najbolji potez neki skakač na d4. Ipak prijeti onda na f5, također skakač je dobar u zatvorenim prostorima, u zatvorenim dijelovima ploče, posebno kao što je ova na crnoj kraljevoj strani. To je greška i sada na kralj g7, bijeli dalje malo vodi i sada lovac f7, napad na topa, top se miče na ed8, sada top df1. To je sad velika greška, iako sve izgleda logično, ali ima jedan potez koji skroz mijenja planove bijelog, to je potez dama e5. Pa zašto? Zato što cijeli plan je bio napasti polje f6, a sad ako se razmijene dame, recimo dama c3, što je briljantan potez, objasnit ćemo zašto, ali to je taj prvi briljantan potez u partiji, sjajan potez jedan, ali na izgled se ne čini toliko dobar. Zašto? Pa nakon što crni uzme, nema nikakvog recimo učinka, ali nakon što crni uzme, sada slijedi bc3, ipak na potez recimo lovac e5, pa tu slijedi neki skakač d4 i opet skakač svugdje ide i to otežava, jako otežava crnu poziciju. Tako da teško je vidjeti taj potez jer to su ti tihi potezi i zapravo to je dosta daleko u budućnosti. Crni igra lovac c8 i sada top e3. U slučaju da bijeli pojede izgubit će taj jedan potez bitni koji mu treba da napada crnoga. Napad na damu i sada nakon razmjene dame pozicija otprilike remi kao što je i bila prije, iako je Nodirbek bio u maloj prednosti. Slijedi lovac c5. Sjajan potez i sada skakač d4 i sada slijedi nevjerojatna taktika, zapravo jako lagana, top d4. Zašto? Pa nakon c d4, što je greška, slijedi lovac d4 i nakon što recimo bijeli igra kraljev 2 i nakon razmjene crni je bolji. Zašto? Pa ima top b8 i odmah dolazi na drugi red, također prijeti uzeti i ovog pješaka. Pogledajmo samo strukturu crnih i bijelih pješaka, vidimo zapravo zašto tu crni ima prednost. I sada slijedi top e5, još jedan briljantan potez, to je jedini potez koji zapravo može spriječiti u ovoj situaciji, koji može spriječiti taj sjajan plan crnoga. I nakon f5 slijedi cd4, ed4 i sada će se pojesti pijun na d4 i pozicija je čisti rem za sada. Imamo istobojne lovce, tako da zapravo svako ko ima pješaka više ima veće šanse pobijediti nego kad su raznobojni lovci. Lovac g6, lg6, kralj g6, top d6, kralj f5, top c6, htio sam reći top d6, ali dobro, top c6. Mišra ima znači pješaka više, ali to je topovska završnica gdje je crni kralj dosta zapravo blizu bijelome, ali također bijeli ima jednog dobrog slobodnjaka. Slijedi top b8, top a6, top b1 šah, kraljev 2, top c1, sjajan potez, sada c6. g4, to su jednostavno jako malo poteza ima koji bijeli i crni, logičnih poteza koji bijeli i crni mogu odigrati. I sada je tu došao 40. potez i dobili su još vremena, a bili su zapravo dosta, posebno Mišra bio je dosta na granici. I sada kralj 3, kralj f5, a4, kralj e5, top a7, sada bijeli odlučuje jesti i crni prvo daje šah, kada se kralj vraća iza onda jede na c6, što je jedna sjajna taktika koju je bitno znati. Pa sada je ovo zanimljiva pozicija. Izgleda kao da je bijeli bolje, ali zapravo u savršenu igru od crnoga. Remi je pozicija. Sada vidimo neke poteze. I sada je crni top zablokirao bijelog pješaka i sada jednostavno skoro nemoguće se probiti, posebno jer ako bijeli pokuša kraljem na e2, slijedi kralje 4 i zato zapravo je dosta stvara problema bijelom, a u slučaju da ode na neki kralj g1, onda recimo
ajmo reći kralj G1, onda recimo doda neki kralj G3, pa onda ide šah, pa se kralj vraća nazad, ovo ono, ali zapravo bijeli ne može ništa jer crni samo ide kraljem lijevo desno ovako i ne može se ništa. I jednostavno bijeli pokušava dovesti svog kralja, ali ne može. Također problem je bijelom je to što je crni pješak jako blizu promocije. I sada ova se pješaka guraju i nakon razmjene u zadnji potez crni je uspio zavući svog topa na 8 i sada pješak ne može naprijed. Bijeli top reže crnom kralju prostor, vidimo, to je jedna također jedan bitan motiv. Sada slijedi kralj D4, kralj C2, kralj C4, kralj B2, kralj B4. Jedino polje na kojem top reže i peti red, ali brani pješaka, gdje je polje A5. Sada nakon što se to pomakne, kralj se približava pješaku i nakon što to pojede i nakon razmjene topova, partija je završila remijem. Abhimanyu je imao prednost od nekih 1,68 u ovoj poziciji, ali jednostavno odigrao je par ovih dobrih poteza, ali onda ovom jednom greškom zapravo umjesto lovac C4 trebalo se odigrati skakač D4. To ga je koštalo, sada imao jako dobar napad na kralja i jednostavno kada je tog lovca pomaknuo, kralj je dobio jedan potez bitni. I zapravo Abhimanyu se sa sitnom greškom zapravo zeznuo, Nodirbek je sve ostalo igrao izvrsno, također i ovi briljantni potezi. Sjajno su obojica igrali, tako da svaka čast na ovoj partiji i nadam se da ste uživali i do sljedećeg puta, pozdrav.